Svi se pitaju da li je puklo prijateljstvo. Osman Karić se oglasio u jeku priče o svađi Mensura i Stefana, završnica za druge pet, obeležena je i čestim raspravama Mensura Ajdar Pašića i Stefana Karića, koji su u petu sezonu najgledanijeg realitija u regionu ušli kao najbolji prijatelji. U superfinalnoj noći Jovana Ljubisavljević je predala Mensuru njegov telefon koji se nalazio kod nje, a oko kojeg se vodila jedna od rasprava između dvojice drugara. A u svakom intervjuu koji je Mensur dao od tog trenutka, dobio je pitanje upravo o odnosu sa Stefanom. Ajdar Pašić je svaki put isticao da još uvijek nije posjetio vilu Karića, ali da je, što se njega tiče, odnos sa Stefanom ostao isti. Iako još uvijek nismo vidjeli susret Stefana i Mensura, Osman Karić se danas oglasio na društvenoj mreži Instagram gdje je okačio fotografiju sa Ajdar Pašićem, dokaz da smo bili i ostali porodica, napisao je Osman. Da podsjetimo otkad je veza Milice Veselinović i Mensura Ajdar Pašića postala i više nego turbulentna, Stefan Karić je kao prijatelj Mensura bio protiv tog odnosa jer je smatrao da taj odnos ne donosi dobro svom prijatelju. Oni su se posvađali zbog Milice i čini se da su od tada odnosi zahladili. Iskreno mislim da su se strasti smirile kad je reč o nepotrebnim svađama usled narazumevanja i različitih pogleda i shvatanja na neke situacije između Stefana i Mensura. Ne želim biti pristrasan, ali Stefan nije imao ni najmanju nameru da u nekim situacijama povredi ili ponizi Mensura. Jednostavno video je gdje će ga ta veza sa Milicom odvesti i koliko će ga skupo koštati, što se na kraju ispostavilo kao tačno, rekao je Osman.